Dobro jutro. Nalazimo se dakle na brdu Čukur iznad Hrvatske Kostajnice. Na ovome mjestu na današnji dan 1991. godine život je izgubio naš kolega Gordan Lederer. Mi smo u društvu gradonačelnika Hrvatske Kostajnice Tomislava Paunovića. Dobro vam jutro i odmah da, za početak da vas pitamo kakvi su vaši dojmovi vezani za ovaj spomen obilježje. Dobro jutro. Ovo je jedan spomenik, jedan od bisera spomenika iz Domovinskog rata, možda jedan od najljepših. I mi smo prezadovoljni i zahvalni Hrvatskoj radioteleviziji u suradnji s nama da su se odlučili da se ovaj projekt u konačnici realizira i primjereno obilježi mjesto stradanja Gordana Lederera. Mislite li da će ovaj spomenik privući još i više posjetitelja na ovo mjesto? U svakom slučaju, iz godine u godine sve više ljudi, s putokazima smo obilježili mjesto stradanja i ljudi dolaze posebno školske ekskurzije i u vrijeme Kestenjade to je baš negdje oko 200 do 300 autobusa prođe godišnja, bezbroj mali automobila. Ali spomenik pretpostavljam da će privući još i više posjetitelja na ovo brdo. Da, u svakom slučaju, ovo je prekrasno, ovo je stvarno jedno arhitektonsko, ovo je kiparsko djelo, mislim jedno od najljepših u Hrvatskoj. Posebnost ovog spomenika je i ta da se on može vidjeti i noću, je li tako? Da, on je osvjetljen diskretno LED rasvjetom, znači staza koja predstavlja finsku traku koja se razmotala u prostoru i sam spomenik je osvjetljen reflektorom tako da se noću iz Hrvatske Kostajnice vidi. Službeno otkrivanje ovog spomenika je danas u 11 sati. Što nas očekuje u nastavku programa? Tako je, danas u 11 sati svečano otkrivamo ovaj spomenik, a onda nakon toga u 18 sati je otvaranje izložbe fotografa i snimatelja Hrvatske radiotelevizije u Starom gradu u Hrvatskoj Kostajnici. Do kada će izložba biti otvorena? Izložba je otvorena narednih 15 dana, 2 tjedna, očekujemo možda i duže. Hvala vam. Evo, koliko ste u mogućnosti, dođite danas u Hrvatsku Kostajnicu. Ako ne danas, onda bilo koji drugi dan, jer vjerujte mi, ovaj spomenik se uistinu isplati vidjeti ovako uživo. Za sada toliko od nas, lijep pozdrav. Dobro jutro. Nalazimo se u samom središtu Petrinje na Strossmayerovom šetalištu. U 9 sati ovdje će službeno početi predstavljanje narodnih običaja Petrinjskog kraja, a sve to povodom Dana grada i blagdana Svetog Lovre. Ja sam u društvu čovjeka koji se od 48. godine bavi lončarstvom, je li tako? Je, 48. godine sam počeo kod oca učiti, bio sam 15 godina star, treća, šesta generacija sam u familiji, inače svi su moji bili lončari po familiji, a inače grad Petrinja je poznat po petrinskoj glini koja je jako poznata, mislim, za kiparstvo, čak i ovaj Stjepan Radić je rađen od naše petrinske gline i ovaj Mila Vod ga izradila i pečen kod mog oca u keramičkoj peći, je li? I tako da je Petrinja jako poznata polnoća. Evo ja sam sada zadnji koji sam evo izučio našega Valentina, jedinoga nasljednika koji dalje nastavlja tradiciju lončarstva i stari zanata u Petrinji. Rekli ste mi nekada je to bio čest obrt, čest zanat, čak jedna cijela ulica ovdje. Čak i ova cijela ulica Gajeva, tu je bila kuća do kuće lončari. Velim, 58 majstora je bilo u Petrinji. Nekada kad se sve upotrebljavale te zemljene posude, nije bilo ceptera, nije bilo plastike, nije bilo ništa, jelo se iz toga, mlijeko se kiselo, sve se trebalo, za cvijeće se radilo jako puno. Za što god je bilo potrebno. Hvala vam na razgovor. Evo, gospodin Mati Stanišić je izučio mladog Valentina, premda su, rekli su mi, mladi danas nisu zainteresirani za ovaj obrt. S Valentinom nije ta situacija. Valentine, kada ste se zašto odlučili početi baviti lončarstvom? Pa evo, prije 5 godina sam otvorio obrt i jednostavno je tako krenulo. Znači, malo kod Mate, malo nešto na internetu, vježba i ide to. I što sad trenutačno radite? Što ovo možemo... Tipu najbitnije kod ovoga, kod ove vještine je najbitnije sladiti centriranje. A poslije onda je stvar mašte, možete što hoćete, možete dobiti zdjelice, stucke, najčešće kod nas zaštitni znak. Evo, tu smo napravili jednu na inicijativu i gradonačelnika, veliku stucku na ulazu u grad Petrinju. Ipak da se, kad prolaznik ulazi u Petrinju, da se zna da je to grad lončara. Budući da je Sveti Lovro među ostalima i zaštitnik kuhara, koliko bi vam trebalo vremena da napravite jednu onako poštenu zdjelu za neki fini ručak? Pa to inače na ovom ovako nožnom kolu ni ne radimo, ali na električnim kolima kakve danas imamo u radioni, ja i Mato,
to ide puno brže i radi se o minutama, recimo 10-15 minuta za jednu zdjelu. Naravno, tu je onda i 10 dana sušenja, pa pečenje, dva pečenja, glazura, ali sve u svemu ide to dosta brzo, samo normalno treba svladati tu početnu vještinu centriranja. Hvala vam i samo tako dalje. A ovdje smo vidjeli i dame i mladog gospodina u predivnim narodnim nošnjama. Oni će nam predstaviti nošnje svoga kraja. Vaše ime? Ja sam Jasna. Inače, mi smo predstavnici Kuda Mošćenica i ovdje smo svake godine tradicionalno imamo svoj štand sa svojima domaćim proizvodima. Ovako da vas pregnem, kako su oni vas uzeli pod ruku? Sad ću ja vas. Idemo da malo predstavite nam ove svoje nošnje. Rekli ste mi, ova vaša je stara 150 godina. Stara 150 godina, to je privatno vlasništvo, jedna stara članica Kuda, prva predsjednica je posudila nama, znači daju predstavljamo, znači da se vidi koju mi vrijednost imamo u Mošćenici. Ova druga nošnja je stara 130 godina, isto je privatno vlasništvo jedne stare gospođe koja je isto bila u Kudu Mošćenica, a ova nošnja je, Kud je star 35 godina i negdje kad je, na početku nismo imali nošnje ni ništa i onda smo, to je znači vlasništvo Kuda je ova nošnja, znači 30 godina je stara. I koje su glavne karakteristike vaše nošnje? Ovako, nošnja se sastoji od podsuknje, znači to je sve ručno rađeno. Znači podsuknja, rubača, zastor i oplečak. U kojim prigodama su se one nosile? To su svečane nošnje, znači one su se samo pokazivale, u njima se nije radilo, jer imaju i radne, one su sasvim drugačije, jednostavnije su. Inače, ovo je engleska svila, to se ne smije prati, održavanje je jako teško, sad to je već dosta stara i jednostavno pomalo se već materijal raspada. Evo, mi smo sad za ovu prigodu isto posudili smo, evo, tako da je nos. Hvala vam. A u Petrinji se dobro i jelo i pilo, sada ćemo vidjeti koje su to glavne karakteristike, odnosno glavna hrana ovoga kraja. Tu bi mi trebao biti sugovornik. Dobro vam jutro. Dobro jutro, dragi gosti. Evo, možete nam predstaviti što se jede u Petrinji? Evo ovako, u Petrinji se jede pretežno domaće, ono što bi mi rekli, znači kiflice, gerbitajg ili takozvane štrudle od sira, od jabuka, znači isto tako suvi kolači. Tradicija je da koristimo sve ono sami što proizvedemo, znači pije se lozovača, kruškovača, šljivovica kada šljiva dobro rodi. Vama je uvijek lijepo, hvala vam. Uvijek lijepo, tako je, mi smo uvijek veseli i zdravi, jel tako? Hvala vam, tu nam je i direktorica turističke zajednice koja će nam još ukratko reći što nas to sve danas do kraja dana očekuje u Petrinji. Dobro jutro, evo, svi dragi gosti mogu uživati u predstavljanju narodne baštine u ovom šarolikom izričaju petrinskog kraja, znači ne samo grada, već i svih okolnih sela. Što očekuje nas još do kraja dana? Oko parka bit će organizirana u 10:30 procesija, potom je sveta misa u crkvi Svetog Lovre, našeg zaštitnika, a potom slijedi kulturno-umjetnički program u glazbenom paviljonu i to sve do 21 sat. Tada će završiti program sa gradskom limenom glazbom. I navečer je jedan koncert, jel tako? I navečer koncert na Trgu hrvatskih branitelja do jutarnjih sati. Hvala vam, evo, ukoliko ste u mogućnosti dođite danas u Petrinju, ovdje će svako biti veselo. Pozdrav!